ste bre ljudi, evo nas ponovo na Dorian kanalu. Nastavljamo dalje sa Minecraft preživljavanjem. Pozdrav svima, dobrodošli u novi video na kanalu i danas ponovo igramo Minecraft preživljavanje. I sad odmah nešto da vam kažem, ako roknete jedno 10.000 lajkova, pokušat ću Tatu nagovoriti da on proba igrat Minecraft. Dobro, ne mora biti ni 10.000, samo razvalite taj like pa brate pokušat ću ga nagovoriti. Pogledajte sad ovo brate, ja sam Minecraft snimao tamo davne 2015. godine i meni neko napiše kopira mođu. Brate, snimam ga zato što M ga tražite, M je u trendu i zašto brate ne malo igrat Minecraft, u ostalom da se vratim u svoju mladost. Uglavnom, veliki pozdrav za sve ove ljude ovdje koji su me zapratili na Instagramu. Ako ti možda želiš pozdrav, samo baci taj follow i dobiješ pozdrav. Te naravno, lajkuj klip, idemo na 10.000 lajkova, te pukni dole subscribe. Obavezno, 140.000 i podijeli kanal da roknemo to u sljedećih 2-3 dana. Ajde, brzo, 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 brzo. Ulazimo u naš svijet, tko preživi pričat će dva, tako da ulazimo i di sam se sad, evo ga. To je to, ovo su naše stvari, uzeli smo sve naše stvari. I sada, šta nam jedino preostaje, sljedeće. Ok, mi tu trenutačno nemamo baš nekih previše stvari. Ok, ovdje nam se ispeklo meso što je odlično, tako da ovo sad možemo sve uzeti natrag. Tu imamo dosta stvari u ovom kovčegu, ali ajde, to ćemo sve uzeti, brate, valjda sve stane, kod nas stane. I idemo dalje, nećemo se ovdje nešto previše zadržavati, ok, ovdje vidimo, tamo smo vidjeli ugljen, ali ugljen nam trenutačno ne treba. Ja bih želio pronaći neko mjesto lijepo da vidimo, ok, još je dan onako dosta dugo, tako da možemo ići dalje. Ja bih volio pronaći neko lijepo mjesto gdje možemo napraviti naš onako fino skrovište. E sad, inače, lajkujte klip i napišite dole u komentaru ako želite da streama Minecraft. Ovako, da ne bude stalno epizoda, nego da bude stream, mislim da tako možemo puno brže raditi stvari, jer ipak ono radimo na streamu, ovo ono, tako da definitivno možda nam je to bolje, barem po nas, koliko toliko. Idemo dalje, da vidimo šta možemo dalje raditi. Mislim, znam šta bi radio, ali trenutno želim pronaći neko mjesto gdje bi se mogao onako fino uštelit, brate, i da tu budem. Ok, ovo je mjesto koje moram na brzinu pregledat, samo da vidim da li ima negdje metala. Upa, evo ga metal. Evo ga metal, pronašli smo metal što je odlično. Tako da, evo, imamo i metal na početku igrice, mislim ono, pronašli smo ga dosta brzo. Ok, da li ovo dole metal? Nije, ok, čekajte da izađem gore na zrak. Ok, opa, imamo tu još metala. Nema ga nešto pretjerano puno ovdje, ali polako, brate, nije ovo toliko loše za početak. Jel nekako šta mislim, možda mi je najbolje da napravim možda ovako oklop da imam. Brzo izlazi čovječe da se ne bi počeo davit. Uglavnom, pronašli smo metal, dobro je da sam svratio ovu špilju. Neću sad previše kopat jer mi je stvarno u cilju pokušat nešto lijepo pronaći. Da vidimo da li ovdje ima možda metala. Da vidimo, op, nema, okej. Brate, gledaj ovo, aha, to ovo gori zbog glave, čovječe, ovdje ima lave dosta, tako da, ok, tu imamo i krave, što nije toliko loše, uglavnom ovdje imamo životinje i svašta, tako da ovo možda ne bi bilo toliko loše mjesto za neki smještaj. Da vidimo da li tu možda ima nekim čudom metal, ok, da vidimo dole metala nema, ok, ovdje ipak nemamo metala, ovdje smo ipak džaba ulazili. Mislim da ću ovdje negdje gore napraviti naše smještaj i da bi to trebao početi raditi što je prije moguće. Da vidimo, čekaj malo. Joj, trebam početi što prije raditi naš smještaj jer polako se bliži noć i nemamo baš nešto previše vremena. Ja bih volio da mi je nekako ono smještaj na otvorenom, da nisam među ovom hrpetinom drveća, ali to je jako teško naći, Ovdje imamo vodu, ok, pa ovdje nije tako loše mjesto. Ovako za početak, zašto da ne, a nije brate, moram puno to cijepat, a nije brate, ovo tu kad ja rasprostrem i sve, da, ovo može biti super. Ma da, ovdje ću ja uzeti, ovdje imam i vodu što mi je super, tako da tu mi je blizu i ona lava, tako da nije toliko loše, tako da ću ja sad iskopat ovako kamenja malo za početak. Mislim dobro, imam ja onako dosta kamenja još od prije, mislim ništa pretjerano puno, ali imamo ga. Ja neću se ukopavati u zemlju, nemam pojma, nekako to ne volim, brate, draže mi je da napravim si uvijek neku kućicu pa da imam ono fino vrata i sve onako lijepo, to meni krasno da bude. Tako da tu ćemo se malo ovako uzeti kamenčića, ovako da vidimo, imamo 60, ok, imamo cijeli stok kamenja što je odlično, tipa stavit ćemo ovako, nije loše ovako prilike. Tu ćemo neka drveća morat sasjeći jer nam smetaju, tako da ćemo ova drva sva maknuti. Ovo lišće će spast samo, tako da to nećemo micat, to će spast samo. Ok, ova drva ćemo sva uzet, tako da imamo M drva, M da očistimo prostor da možemo napraviti ovdje kuću, ono čisto solidnu kućicu. Ok, zatim nećemo sad ništa toliko pretjerano veliku, ali moram imati ipak neku kućicu, ono da nije ni neka previše mala, ono čisto da ima solidno prostor, ono da ne bude premalo. Ok, daj da ovo maknem, čovječe, ovo me nervira. Ajde brate, bježi tamo. Ok, tu smo dobili stikova odatle i sad pravimo ovako. Možda ću imat ipak malo premalo kamenja, ali dobro, mislim u suštini bit će nam čisto solidno, brate, da se možemo ograditi. To nam je najbitnije sad, da se imamo za ogradit. Ok, ja sam tu. To će biti naša onako kućica gdje ćemo se malo zadržat dok mi ne skupimo dosta materijala za našu onako fino drvenu kućicu da napravimo. Tako da, i to ćemo vjerojatno sve raditi u live-u onako, pošto je to nekako puno bolje u live-u. Bar ja mislim, tako ja smatram barem da je bolje, pošto nekako ono lakše je. Trebamo sljedeće ovako, trebamo napraviti ovo, to jest trebamo to staviti recimo tu. Treba nam ovo, ovako. Može, da uzmemo još ovako drveta, jao, ajde, ok. Zatim napravimo ovo, sad pošto ovog imamo kamena najviše, ipak ćemo napraviti od ovog kamena ovaj krović. Samo što bi ovo trebalo biti višlja, ali dobro, nama niko trenutačno sad ne može ući, tako da ćemo mi tu prvo ospavat. I kad se probudimo, onda ćemo dovršiti ovu nekakvu kućicu onako kako sam ja zamislio. Tako da, ovo prvo sve tu prvo moramo poskidati. Joj da, ajde da stavimo, da imam već pečnicu. Da stavim pečnicu da se peče ovaj metal. Dobro, nemamo nešto previše metala, ali bit će čisto dovoljno ovako za prvu ruku. Imamo 5 komada, ne znam. Mislim da ćemo nekako prvo gledat da napravimo si oklop. Mislim da nam je to nekako najbitnije. Oklop ili kramp. To je ne. Mislim dobro, oklop, za oklop još nemamo. Oklop treba nam još dosta više. Ovako, znači treba mi gore još 1 red kamenja. Znači ne treba mi više, treba mi 1 red kamenja. Tako da ću definitivno morat ići skupiti još kamena pošto mi fali. Ovo mi definitivno neće biti dosta. Tako da ćemo odmah ući tu negdje u kamenčiće. Ne, šta je ovo? Izlazi, brate. Ajmo, kopaj, je da će nam uskoro kramp otići, ali dobro, brate, nema veze. Kopat ćemo dok nam ne crkne kramp, to jest dok ono nestane, dok ga ne potrošimo do kraja, dotad ćemo kopati, nakon toga ćemo polako, brate mili, izlazit van. Hajde, brate mili, joj, kako je ovo kopanje puno bolje kad si ima onaj metalni, sve to onako puno kraće traje, ali baš ono osjetna se razlika vidi. Joj, ne vidim ovo, da uskupljam dobro kamenje. Okej, da li... metal, još metala, to je to, brate. Ovo nam je definitivno super što smo pronašli ovaj metal, to nam definitivno treba, pogotovo sad u početku kad nam ono baš treba. Da vidimo da li imamo... Ugljena trenutačno nemam kod sebe, tako da vam ne mogu staviti baklje da vi vidite malo to bolje, ali dobro, nema veze, niste brate smotani. Znate šta i ja vidim, sam kamenje ispred tebe koje cijepam i to je to, uskoro će nam puknut kramp. Sad imamo čisto dovoljno kamenja da možemo napraviti sve oko kuće. Dobro, stavi kamen. Ok, sad kad ovo tu poslažemo, imat ćemo ovako čisto solidnu kućicu. I zatim trebamo napraviti krov. Mislim, ovaj krov se neću truditi raditi nešto puno. Ono, napravit ću ga, joj brate, ok, tek ovoliko. Znači doslovno napravit ću to i sad ću uzeti ovo i pocijepati. Sad ću odozgo to samo gore poslagati i to je to. Ne, daj ne seri da ćemo imati apsolutno, pazi ovo točno. Ok, sad pošto nam se ovo ispeklo, stavit ćemo još, ali uzet ćemo definitivno... ovog ugljena, pošto trebamo da napravimo sebi da imamo ovih džavolija. Ovako to poslažem malo po čoškovima. Joj, vidi ovo, nisam skužio da mi je ovdje pod ovaj glupav. To definitivno moramo promijeniti pošto se meni to ne sviđa, tako da ovo ćemo tu sve povaditi van jer nama to apsolutno ne treba. E sad se razmišljam da li da to napravim u istoj boji ili ne, ali napravit ću ja to, mislim, u istoj boji kao što je gore krov. Ok, ja sam ovdje zemlju iskopao, tako da to je definitivno very good. Very good. Ok, idemo sad, joj, trebam napraviti kramp pošto nemam krampa. Di nam je drvo, ok, imamo sad ovo, sad nam treba kramp, hopa. E, znate šta, ja ću napraviti ipak sebi napraviti metalni, nekak nemam pojma, draže mi je s tim metalnim, s onim mi treba 200 godina da to iskopam. Ok, ovako ćemo to da imamo izlaz na jezero, što da ne, ovako nije onako fino, brate, lijep izlaz, ovo ono. Ovo ćemo drvo ovdje sacijepat, da nam tu ne smeta, pošto nam je tu odmah izlaz iz kuće, ovo lišće će spast, tako da to nećemo mi dirat. Još uzmemo tu pokoje drvo i to je to što se tiče drveta, mislim da će nam onda biti apsolutno dovoljno kad uzmemo onako da mi to sve lijepo izradimo. Bolje višak nego manjak, ok, cijepam ova drva tu apsolutno do kraja, ok, sad nakon toga, šta bismo mogli napraviti nakon toga? Evo, iscijepat ćemo još ovo drvo i nakon toga ćemo otići napraviti ono šta želim. Uzmem ovo drvo, ok, bam, ok, jao, pa imam dosta, imam tu 47 i još imam cijeli stok, tako da će mi to biti apsolutno i više nego dovoljno. Evo ga, kućica je ovdje popunjena, čekajte malo, ne, pazi, jedan baklja, tam jedna tu. I onda mora biti jedna tu i jedna mora biti ovako tu. Tako da bude 4 baklje. I sad nam trebaju još vrata. Za vrata nam treba ovih ovakića volija. Ja da imam ova vrata, meni se ova vrata ne sviđaju, tako da ću ja napraviti sebi ova. I stavimo ih. Ne može to tako. Ne može to tako, ja ne volim ovo ovako. Ja volim to ipak napraviti malo drugačije. Tako da ćemo ipak napraviti da nam je izlaz ovako tu. Pošto tako mi se nekako više sviđa. Tu ćemo vratiti ovu zemlju i zatim ćemo ovdje napraviti ovaj kamen kakav je i bio. Stavimo tu kamen, ok, i tu ćemo napraviti izlaz, to nije toliko loše. Ne znam zašto, ali ja nekako volim, kao ono, ne znam, nije ovako, kad napravim sebi kućicu, volim da si napravim onako neki fancy izlaz, onako da ne bude baš... Ne, to mi nije trebalo, uglavnom volim da imam neki onako malo fancy izlaz, ne volim, brate, da su oni neki uobičajni, klasični. Tako da ja ću prvo ovako uzet ovo, postavit ću to ovako, znači tipa ovako gore, ovako, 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 ovako i sad tu dole stavim tako. E vidite, to je, brate, sad ajde zdravo fancy. I možda još bolje ako stavim ovo ovako gore, da li ovako još bolje? Ma to, brate, ovako kad se tu ja penjem fino gore da ja imam to ovako. Ma jao, ovo je sad fancy na maks. I zatim tu samo još iskopamo ovo. Ili da, znam šta ćemo još bolje, brate. Znači, ovo mičemo, ovo ne, znači to nam ne treba. Znači, pazite ovo, brate, ajde recite da nisam pro graditelj. Evo, gledaj ovo. Znači, ok, uzmemo sve ovo, vratimo onako kako je bilo. Mislim, kako je bilo onako nekako slično vratimo. Sad zatim stavimo ovaj kamen još ovako. Pazite ovaj ulaz. Pazite vi, molim vas, ovaj ulaz. Gledaj ovo. Gledaj ovo. Aj reci da nije fenomenalno. Ajde recite da nije fenomenalno dole po komentarima, tek sam sad skužio da moram jest. Ajde, brate, jedi, žderi, stoko jedna, puni se energijom, to je to. I nakon toga uzmemo ova vrata, postavimo ovako, bam, bam vrata i zatim tu imamo vrata i još nam trebamo napraviti one nagazne ploče. To se radi ovako ako se dobro sjećam i apsolutno se dobro sjećam i to kad napravimo to stavimo samo sa unutarnje strane ovako jer ako napravimo vani onda, brate, tu kad dođe tipa skeleton on može tu stat i ući unutra. Ovako ja, brate, kliknem, uđem, a ovako kad izlazim samo proletim i to je to. Brate, napravili smo u ovoj epizodi, mogu reći onako, dosta puno, znači nije da smo napravili nešto banalno, onako lijepo smo uredili našu kućicu. Čisto solidna kućica za početak, aj priznajte da nije. Evo, brate, još ćemo iscijepat ova drva što se tiče ove epizode i to će otprilike biti to. Mada, možda napravimo još nešto, tako da nemojte ići sa klipa, brate. Ja sam se naspavao, izlazimo vani i sve što još želim je iscijepat ovo ovdje drvo. Čisto da mi ne smeta tu kod izlaza, brate, kad izađem, moma, da mi drvo pred očima faktički. Tako da ćemo ovo drvo još iscijepat tu do kraja. I još sam nešto htio, da, još sam nešto htio, a to je, htio sam malo, ajmo reći, nekako onako lijepo urediti estetski kuću, a to je da napravimo ove ovako stepenice i s tim stepenicama napravimo rubove na kući. Još trebamo ovih malo nam fali, ja sam vama ubrzo malo dok sam ja ovo radio, čisto da ne gledate to sve, još nam ovih malo nedostaje, tako da sam evo napravio još par i sad trebamo još samo dovršiti, a to je... Ovako. Idemo zadnje dvije. 1, 2. Jao, gledajte kako ovo dobro izgleda. Pazi kako ovo dobro izgleda. Gledaj ovo. brate, doktorski, imam sine terasu gore, još gore kad napravimo ovako, znači gore možemo napraviti komotnu kuću, novi kat, tipa od drveta, tako da ovo apsolutno prebrutalno izgleda. Ako želite gore da napravimo još na katu, još nešto, to jest da napravimo kat na ovoj kući, definitivno bacite like na ovaj klip, podijelite kanal, idemo na 140.000 ili tiga hiljada subscribera, zapratite me na Instagramu, brzo brate, nemojte da se zezate sa mnom, brzo me zapratite, a mi se ljudi vidimo u sljedećem klipu, da tada imate veliki pozdrav od mene, hvala vam za svu podršku na kanalu i mi se vidimo sutra u novom klipu, da tada imate veliki pozdrav od mene i ajte mi čao i pišite mi prijedloge šta želite da snimam, tako da, bye bye. Ti si loš, ti si zlo, ti si